Poštovani učenici, selamu alejkum. Naša nova nastavna jedinica nosi naslov Vrijednosti i vrste vrijednosti. Pa da vidimo šta su to vrijednosti. Vrijednost je apstraktna kategorija preuzeta iz filozofije. Označava najopštije vjerovanje o tome šta je i koliko valjano, poželjno, korisno, odnosno o tome šta je nepoželjno, štetno i nedopustivo. Vrijednosti utječu na ponašanje ličnosti tako što čine osnovu namjeravanih aktivnosti, pružaju značenje i smjernice ljudima u njihovoj interakciji sa drugima. Određeno ponašanje smatra se vrijednim u zavisnosti od etičkih vrijednosti koje se pridaju objektu prema kojoj je ponašanje usmjereno njihovom povećanju, smanjenju i mijenjanju. Kada se vrijednosti organizuju u sistem standarda za procjenu moralnog značaja i prikladnog ponašanja, one sačinjavaju vrijednosni sistem. Vrijednosti koje su utjecale na stavove i ponašanje podrazumijevaju etičke, to jest moralne, ideološke i društvene vrijednosti. Rješavanje problema, najprije pitanja opstanka, moguće je uz postojanje određenog sistema vrijednosti koji pruža odgovor na pitanja zašto se ljudi odlučuju za određenu akciju. Vrijednosti se mogu klasifikovati na neki od sljedećih načina. Prema glavnim oblastima djelovanja ljudi u društvu, vrijednosti mogu biti ekonomske, političke i kulturne. Prema značenju koje imaju za pojedinca ili društvene grupe, vrijednosti mogu biti primarne ili sekundarne. I prema potrebama sa kojima su u vezi, vrijednosti mogu biti materijalne i duhovne. Personalne vrijednosti su apstraktne ideje kojima pojedinac određuje važno, poželjno i korisno. U skladu sa sopstvenim vrijednostima, pojedinac će biti sklon određenom ponašanju, stavovima i pravljenju određenih izbora. Mogu se definisati kao značajni odnosi prema objektima i idejama određenog pojedinca. U slučaju da se lične vrijednosti prirodno poštuju i da se razlikuju od vrijednosti čitavog društva ili pojedinih članova, one mogu dovesti do sukoba koji je posljedica različitih pogleda na svijet. Personalne vrijednosti najčešće proizilaze iz životnog iskustva pojedinaca. Vremenom, javno izražavanje ličnih vrijednosti koje grupe ljudi smatraju važnim u svom svakodnevnom životu postavljaju temelje zakona, običaja i tradicije. A usvajanje vrijednosti može se razlikovati na osnovu kulturnog identiteta pojedinaca. Dok društvene vrijednosti se definišu kao pozitivan odnos prema idejama od šireg društvenog značaja, koji se iskazuje kroz spremnost za ostvarenje tih ideja. Primjeri ovakvih vrijednosti su demokratija, ravnopravnost i drugo. Društvene vrijednosti podrazumijevaju opšte prihvaćena vjerovanja u nekoj kulturi o tome šta je značajno i čemu trebamo težiti. U tom pogledu, društvene ili kulturne vrijednosti su uključene prilikom određivanja prioriteta i strukture organizacije života u zajednici. Uzimajući u obzir da su relativno stabilne i hijerarhijski organizovane, društvene vrijednosti su uticajne i kada je riječ o socijalizaciji, ali i osobinama čitavog društva. Vrijednosti neke kulture održavaju se kroz pravila ponašanja koja nazivamo norme. Zajedničkim djelovanjem vrijednosti i norme određuju se ponašanje pojedinca u društvu. Postoje razlike između kulturama kada govorimo o vrijednostima i normama. Te razlike mogu biti uočljive ne samo u ponašanju, već i u pogledu navika, pokreta, gestova i izraza lica. Važno je znati da se vrijednosti norme neke kulture postepeno mogu mijenjati, što znači da ih ne treba shvatiti kao nepromjenljive kategorije.
Uslijed apstraktnosti i širokog određenja pojma, navedena klasifikacija je samo jedna od mogućih klasifikacija koje se mogu navesti. Potrebno je ukazati na postojanje terminalnih i instrumentalnih vrijednosti, zatim pozitivnih i negativnih. Vrijednosti imaju jednu posebnu osobinu, a to je da su one apstraktne, što znači da su toliko uopštene da se mogu primijeniti i primijetiti u mnogim različitim situacijama. Vrijednosti su apstraktan i opšti standard kojim se određuje šta je ispravno, a šta pogrešno u svim situacijama. Prema tome, možemo da kažemo da postoje sljedeće vrste vrijednosti. I to, postignuće, aktivnost, individualizam, progres, materializam, jednake mogućnosti, efikasnost, moralnost, humanost. A sada da pogledamo značenje svih ovih vrijednosti. Postignuće i uspjeh. Od svakog pojedinca se očekuje da se skoncentriše na uspjeh u svim situacijama. Što više čovjek postigne u životu, to više vrijedi. Aktivnost. Poželjno je kontrolisati svoje okruženje za naporan rad, jer uvijek treba da budemo aktivni u svim situacijama. Individualizam. Pojedinac je taj koji uvijek treba da bude aktivan i skoncentrisan na uspjeh, jer je uspjeh individualan, a ne kolektivan. Progres. Neophodno je vremenom unaprijediti svoj položaj u društvu. Svi treba da se trudimo da u budućnosti budemo bolji nego što smo danas. Jednake mogućnosti. Poželjno je da svi imamo jednake šanse da budemo aktivni, uspješni i da uživamo u materijalnom blagostanju. Jednakost šansi ne podrazumijeva jednake mogućnosti i uslovi za ostvarenje životnih ciljeva. Efikasnost i racionalnost. Kaže, treba se služiti najbolje odgovarajućim sredstvima pri ostvarenju ciljeva i uvijek trebamo biti praktični. Konformizam. Normalno je da se ljudi pokoravaju pravilima i da nastoje da se slažu čak i kada pokušavaju da ispolje svoju individualnost drugima i slagati se sa njima. Moralnost. Svaku životnu situaciju treba procijeniti na osnovu njene vrijednosti. I humanost nam označava sljedeće. Kaže, poželjno je pomoći manje uspješnima od nas. Naravno, ukoliko oni nisu krivi za svoj nepovoljan položaj, odnosno dokle god zaslužuju pomoć. Imamo i aktivnost za domaći zadatak. Pokušajte da nađete odgovor na sljedeća pitanja. Šta su vrijednosti? Šta je vrijednostni sistem? Kako se vrši klasifikacija vrijednosti? Koje vrste vrijednosti znaš i šta je moralnost, a šta humanost? To bi bilo to za ovaj čas. Hvala vam na pažnji.